Koliko često, to jest rijetko, vidite osobu s invaliditetom za volanom automobila? Ivana iz širokobriješkog mjesta Jare bi uskoro trebali vidjeti u samostalnoj vožnji cestom, budući da je uspješno položio vozački ispit, ali to nije bio lagan zadatak. Uključivao je mjesec dana života u Sarajevu, jer je samo tu u federaciji našao dvije autoškole koje imaju prilagođen automobil. Svi moji, onaj koji su moje godište, vidim voze i tamo vamo, i uvijek sam ono, imao neku želju da to sebe ostvarim i uvijek sam govorio mogu ja to i ja ću to. Ono, mada mi nisu davali ni šanse da ću prohodati, a kamoli nešto drugo. A onda, zahvaljujući potrazi preko interneta i društvenih mreža, došao je do ljudi koji su mu ljubazno izišli u susret sa svim informacijama. Uslijeduje put u Sarajevo. I onda sam otišao probat vozilo prije svega i kad sam došao, znači, jedini problem je bio, mogao sam odmah nići tamo što se tiče toga, nego jedini problem je bio, znači, što stan je teško bilo naći. Nemaju priliku da polažu baš u svakoj autoškoli. Njima je omogućeno da polažu na svojim sopstvenim vozilima. Obzirom da je nemoguće da jedna autoškola ima vozilo u potpunosti opremljeno za bilo kakvu vrstu invaliditeta. Imate ljude koji nemaju ruku, imate ljudi koji nemaju nogu ili nisu u funkciji ruke ili noge. I onda stoji ovdje ručka, povučeš sebi gaz, gurneš od sebe kočica. I tu nema nikakvih, znači nije to nešto komplicirano. Ljudi se zbune zato što možda su vidjeli tvornički za osobe s invaliditetom vozilo. To znači ta vozila imaju komande ovdje, nemaju ovdje. A isto je problem bio recimo kad sam trebao na testove, znači da me neko uzme za testove. Dosta je ljudi govorilo meni koji imaju autoškolu, neću ih sad imenovat, Ivek, kad pođeš to, javi se, znaš, izaću ti u susret, ovo ono. Kad sam se javljao, znači dolazio sam do banalne priče gdje mi čovjek govori, kaže, najbolje bi ti bilo da odeš testove, položiš i u Sarajevu, to su posebni testovi tamo vamo. Međutim, gospodin Ivo Jurilj, zvani Čiko, on je meni rekao, znači, Ivane, jedi, ja ti mogu izaći susret, ko sam ja da ja tebi to nešto osporavam, znači, jedino ti mogu izaći susret još da ti ne naplatim ništa. Sa tom lokalnom autoškolom koja djeluje na području Širokog Brijega je završio taj teoretski dio, došao je kod nas u Sarajevo gdje smo mi izvršili pripremu u vidu ovog praktičnog dijela osposobljavanja, da bi nakon te pripreme mi otišli zajedno sa njim u Široki Brijeg. I sa tim lokalnim instruktorom dole smo izvršili tu dodatnu pripremu na osnovu sami ulica i ruta koje se koriste na području tog kantona. Ako zatražite pomoć te dobijete privatno ili institucionalno, naš sugovornik kaže da bez obzira na to prvi korak prema olakšavanju polaganja vozačkog ispita bilo bi da barem na županijskoj razini postoji zajednički automobil na kojemu mogu polagati zainteresirani kandidati. Financijski je ispit bio jednake cijene ili drugačije? Jeste. Eto, hvala mojoj mjesnoj zajednici Jare. Predsjednik mjesne zajednice mi je donirao neka sredstva za put. Hvala mu na tome. Gospodin Haris, to jest moj instruktor, on je imao, znači ima strpljenja sa osobama s invaliditetom i svaka mu čast. Mislim da na takvom mjestu ne može svak raditi. Nije to samo jedan kandidat u nizu kao što ih imamo. Postali smo nekako super prijatelji, čujemo se redovno, pozdravlja nas mi njega. Ono što je neophodno je da kandidat koji se odluči za polaganje vozačkog ispita, a invalid je, treba da dostavi rješenje o svojoj invalidnosti. Na osnovu toga Ministarstvo obrazovanja, to je na državnom nivou, odobrava ispit takvom kandidatu na vozilo koje ne posjeduje manuelni mjenjač, odnosno koje ima automatski mjenjač. Proces obuke i osposobljavanja u suštini isti, ti kandidati su u obavezi da prođu tu teoretsku pripremu iz oblasti poznavanja propisa i prve pomoći. Javni prijevoz, pločnici, prilazi, puno toga još nije prilagođeno za osobe s invaliditetom. Mi se veselimo danu kada će nas Ivan u prolazu pozdraviti iz svog automobila. U životu je naučio kako strpljivo čekati svoj zadani cilj. Danas sutra nabavići to vozilo. Samo čovjek, bilo šta da ga snađe u životu, znači ne treba gubiti nadu. A
I ne treba odustavati od svojih snova. Ako odustane od svojih snova, odustaje sam od sebe.